Hvalit ću te, Gospodine, među narodima. Među pucima pjevat ću tebi, jer do neba je dobrota tvoja, do oblaka vjernost tvoja. Uzvisi se, Bože, na nebesa, slava tvoja nek je nad svom zemljom. Otkrivanje lika Bogorodice, simbola crkvenosti hrvatskoga naroda i obnova spomen zavjetne crkve od 1976. do 1978. godine. Apokaliptički konjanici vatrenim su oružjem htjeli uništiti tragove vjere i narodnog genija na tom povijesnom tlu iz kojeg neprestano niču kameni spomenici stare prošlosti. Jer upravo nakon rata, za kojega se htjelo bratoubilačkom mržnjom izbrisati svaki trag starih uspomena i novih svjedočanstava, arheolog Gunjača je revizijom iskopina u biskupiji još više osvijetlio veličinu i snagu obnovljene crkve u Hrvatskoj za vrijeme kralja Dmitra Zvonimira. Njegovi su radovi pokazali da je to sveto tlo koje treba i zbog toga sačuvati od zaborava i obnoviti operušanu bijelu golubicu mira i ljubavi. Pristupilo se ponovno obnovi crkve koje je opet potaknuo kler i potpomogao cjelokupan hrvatski narod u domovini diljem svijeta. U godini Solinskog slavlja 1976. lik Bogorodice pronađen u ruševinama Bazilike Svete Marije u Biskupiji postao je simbol crkvenosti hrvatskog naroda pred kojim je većina vjernika obnovila vjernost Bogu i Mariji. To je još više potaklo biskupa Arnerića da mladenačkim žarom pokrene akciju oko obnove spomen crkve u Biskupiji i to u godini 900. obljetnice gradnje Zvonimirove bazilike i 40. obljetnice podizanja same spomen crkve 1978. Tada je biskup pozvao ujedno sve na svečanost u Biskupiji pod geslom "Naša je zemlja sačuvala uspomene naše, a naša Gospa lozu našu." Ovaj put naglasak je stavljen na vjersku obnovu, na učvršćenje istinskog kršćanstva kod suvremenih vjernika. Srce moje, Bože, postoja me srce moje, pjevat ću i svirati. Probudi se harfo i citron, probudit ću zoru jutarnju. Hvalit ću te, Gospodine, među narodima. Među pucima pjevat ću tebi, jer do neba je dobrota tvoja, do oblaka vjernost tvoja.